Ovako, kad govorimo o sporazumu koalicijskom, on će biti predstavljen kao takav sa zajedničkom izjavom kojim će to reći premijer i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice kao i gospodin Penava kao predsjednik Domovinskog pokreta. I u ovom trenutku o svemu se razgovara. Ključne stvari koje su bile bitne za koaliciju, za suradnju su dogovorene. Nema ultimatuma i nema onoga što se voli reći, ako to ne bude, mi nećemo. Znači, koalicija podrazumijeva obje strane koje se moraju dogovoriti, biti razumne u tim razgovorima, naravno uvažiti određene zahtjeve obiju strana i temeljem toga složiti jednu zajedničku vladu koja će imati program, koji će imati interes Hrvatska i hrvatski narod. To je ključ priče. Sve ove nijanse koje ste spomenuli, one su stvar dogovora, pregovora, razgovora koji će trebati svo vrijeme dok budemo obnašali dužnost zajedničke koalicijske vlade. To nisu stvari koje su toliko ključne biti da bi se stavili u koalicijske sporazume, to su stvari koje će se redom i na nekakav nekim redovnim funkcioniranjem rješavati jednako jedno. Gospodin Bartulica je baš naveo da bi... Jedno po jedno pitanje. Kadrovska križaljka kada će biti gotova i koliko očekujete rotacija u HDZ-u, ostali li vi na svojoj poziciji? To će premijer reći, ali uglavnom kadrovska križaljka je manje više gotova. Ključno je, kad govorimo o kadrovskoj križaljci, pitanje pretpostavljam, pitate zbog Domovinskog pokreta, da, završena je ta kadrovska križaljka, ali ja u ovom trenutku ne mogu govoriti to, niti sam ovlašten to reći, to će reći premijer kada bude bilo sve kompletno završeno, izjaviti, dati izjavu, izvijestiti javnost onome što dogovore. Uglavnom, manje više ključne, bitne stvari koje su ključne za funkcioniranje, počinjanje, funkcioniranje nove buduće vlade i konstituiranje prve sjednice sabora su dogovorene. Evo još jedno pitanje. S obzirom da kažete da ništa od ovoga što traži Domovinski pokret ne mora nužno ući taj sporazum, iako su oni rekli, gospodin Bartulica rekao da će inzistirati na tome, znači li to da smatrate da se sad ne može dogoditi ništa neočekivano što bi zapravo narušilo ovaj prirodan tijek koji je krenuo formiranje? Ma naravno ne. Nema nikakve potrebe za komuniciranjem putem medija, mi inzistiramo da se to stavi, ako se to ne stavi, mi ćemo ovo. Znači, jednostavno, razgovara se na jednoj normalnoj razini, uvažavajući jedni druge, i kad govorim onome što je gospodin Bartulica tražio, tu nikakvi problem nije i naravno mi se s njim slažemo i to će tako se i učiniti naprijed. Čim se slažete, pardon, od toga što je tražio gospodin Bartulica sa svim što je on tražio? Pa govorim o muzeju zločina koji su učinjeni od strane komunističkog režima. A ove druge stvari, tipo baš ispitivanje COVID, pandemije i to? COVID, pandemije, ponašanje države. Sve je stvar dogovora. Sve je stvar dogovora i neće, znači... Mislite li vi da to treba predstaviti? Evo, moramo završiti dvije minute, su samo prigodna izjava još oko ministra. Ne mislim o tome ništa, konkretno kad govorim o tome, ako taj stav ima Domovinski pokret, ok, o to ćemo sjesti i razgovarati, to ćemo učiniti, napraviti, dogovoriti sve što je ono u okviru onih mainstream političkog djelovanja rada koji hrvatska vlada u budućnosti treba imati. Još jedno kratko pitanje, ovo prvi put da ćemo imati tri kineziologa u vladi, zanimljivo. Da, pa evo, sportska vlada. Evo, možeš samo kratko izjava oko Dana Sveučilišta i da završimo i počinjemo. Čestitam Dan Sveučilišta, sveučilište koje danas obilježava svoj dan osnutka, iako je 19. prosinca prošle godine je oformljeno, ali danas je dan kada je rođen prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, koje ovo sveučilište nosi i njegovo ime. Naravno, nadogradit će i unaprijedit će sustav sigurnosti, sustav obrane, sustav oružanih snaga, MORH-a i na kraju krajeva cijele Hrvatske kao jedinstvene cjeline. I definitivno današnje vrijeme koje je pred nama, a kojima već živimo nekoliko godina, promjene geopolitike, opasnosti, izazovi koji nas čekaju, definitivno ovo sveučilište ima budućnost. Hvala kolega.